Potoci emocija tekli su na dugo očekivanom koncertu Doris Dragović u splitskom klubu Vanila. Energičnim nastupom diva domaće glazbene scene raspametila je svoje sugrađane i još jednom pokazala zašto se za njezine koncerte traži mjesto više. To je jedna lipota ovoga poziva i ja sam Bogu na tome zahvalna. I to je ono što me prati na svakom nastupu, dakle nekako osobni taj kontakt je uvijek osobni kontakt i vrijedi najviše na svijetu. Koncert za pamćenje počeo je točno u ponoć, vrijeme kada inače ova 55-godišnja Splićanka u dubokom snu. Ovo je vrijeme kad ja već duboko spavam. Ja prvi oni oko 9:30 i tako. Ali dobro, nekako kad iščekuješ taj susret sa ljudima, susret sa okom nekim koje je sad radosno i veselo baš zato što je tu, a to je ono što briše sve navade, sve navike, sve ustaljene ritmove i tako, tako. Ne osjećam se pospano. To je poanta. To je pisac mislio time reći. Doris ima izrazit osobni pečat, osjeća i nosi svoje pjesme, daje im dušu. Najljepši glas Mediterana, kako joj često tepaju, ima tu tamnu boju tuge, patinu, glas u kojem se sve osjeća i čuje. Doris je za mene jedan dio mene, zato što sam odrastao uz njezine pjesme. Onda je ona postala supruga mog velikog prijatelja i tako ta jedna ljubav koja traje dugo, dugo, dugo ide dalje. Iza sjete u njezinom glasu osjeća se snaga, nema patetike u njenim pjesmama jer ona nosi tu svoju oštrinu obojenu emocijama. Doris već 35 godina uživa status jedne od najsjajnijih glazbenih zvijezda u regiji i da može birati, kaže, izabrala bi isti put, jer ovaj poziv je, kako kaže njezina pjesma, nešto što je od Boga, nešto sa čim se rodila. Nije uvijek lako. Čovjeku zatreba i vlastita intima i nekako odmak od svega, ali... Evo, taj zov, taj poziv se ponovno dogodi i to je jedan ciklus koji nekako ide u krug i ne možeš baš lako izaći iz njega. Ta nekako, valjda umjetnost ima neki zapis, DNK zapis, mora da je to u pitanju jer inače bi se čovjek lakše posvetio sam sebi. Lijepo je posvetiti se sam sebi. Uz njezine hitove odrasle su brojne generacije, ali ona je najviše naklonjena mladima. Oni su, kaže, kao val koji je nosi u beskraj. Ko normalan ne bi došao na koncert, a Doris pjeva mu ispred kuće. Ajde, je li to dosta za reći? Meni mladi ljudi donose život. Mladi ljudi mi od njih volim učiti, od mladosti volim ih slušati, volim nekako se... Šta sam bliže svojoj generaciji i starije od sebe, već mi je to nekako zasićena materija i tako. Karizmatična pjevačica nam je otkrila i kako puni baterije za koncerte. U šumi, s pasom, volim prirodu, volim sve to što mi priroda omogućava i taj mir i nedostatak blebetanja s kojima smo okruženi svaki dan kad upališ televiziju pa do
onih pametnih, znaš oni što su pametni. Tako da ja nekako neki put ne mogu slušat niti apsorbirat sve to skupa, malo počnem tiltavat očima i tako, i onda mi je ta priroda mi je sve na svitu. Prema publici se cijelu karijeru ponaša kao vrhunski profesionalac, pa je pred svoje koncerte uvijek u karanteni. Nekako sam odgovorna, nekako ne mogu sad, zato što šetaš negdje po kućicama ovim ili nešto, ne znam, i ušao si među puno ljudi, ne doći pjevat sad negdje. Čini mi se da moram dati sve od sebe, pa tako i u tome da pokušam ne uhvatiti gripu, da bi odradila ono što se... Što smo se dogovorili? Najveću podršku pruža njezina obitelj, suprug Mario i sin Borna. Bez njihove potpore ja doista uz svu želju i uz sve planove ili ne znam što, ja ne bi mogla ovo raditi. Bez njih, bez obitelji ne bi išlo. U novu godinu će uploviti radno pjevajući na Stradunu zajedno s Jolom. I evo, pozvali su me ove godine i rekla sam zašto ne, iako sam imala druge nekakve planove, opet one moje samo za mene, ali evo, idem vidjet malo kako je to, idem zaronit u Stradun, pa vjerujem da će nam biti sjajno. Ako ne zbog mene, ono zbog Jole, i onda dođite. I za kraj Doris je sebi i svima koji nas gledaju uputila božićne želje. Božji mir je jedan ocean u kojemu valja stanovati, živjeti i nekako nikad ne izroniti. Jer u tom oceanu puno bolje dišeš kad ne izroniš nego kad izroniš.